Dobar dan svima. Danas ćemo razgovarati o onome o čemu, nažalost, nećemo imati priliku razgovarati u četvrtak. Jer u četvrtak će se naći u Saboru jedan dokument izvješća o učincima provedbe mjera zakona o zaštiti kućanstva itd. Dakle, izvješće, COVID izvješće, koje to i nije. Dakle, naći će se jedan suhoparan dokument prepun rupa koji ne odgovara na ključna pitanja. I očekuje se da bi o takvom dokumentu trebalo razgovarati u Saboru. Budući da je riječ o najvažnijem izvješću, o onome što hrvatske građane u najvećoj mjeri opterećuje protekle dvije godine, mi ćemo ovdje istaknuti ključne stvari i otvoriti ključna pitanja koje ova vlada uporno zanemaruje, a tiču se doista učinaka mjera koje su nas trebale štititi od COVID-a. Prvo pitanje koje ovo izvješće prešućuje, a koje je neophodno razriješiti, je kako su ove mjere utjecale na zdravlje hrvatskih građana. Vi u izvješću, tek usputno, možete naći jedan frapantan podatak čega hrvatska javnost nije svjesna. A to je da je siječnju 2021. broj narudžbi kod doktora bio prepolovljen, dok je sada, krajem kolovoza, 31% manji od početka pandemije. O čemu se radi? Dok cijeli svijet, a posljedice Velika Britanija, bruji o stvarnim posljedicama COVID-a, zbog toga što su ljudi odustali od preventivnih i kontrolnih pregleda. U Hrvatskoj, u izvješću u COVID, imate tek usputni podatak da trećina naših građana manje dolazi kod liječnika nego što je to činila prije COVID-a. Kakve će posljedice po zdravlje naših građana to izazvati, tek ćemo vidjeti. Ali nigdje nismo vidjeli ono što trebamo vidjeti, jasnu strategiju poticanja hrvatskih građana na odlaske, na preglede, da bi se katastrofa koja nam doista prijeti, kao što brojke koje su tek usputno naznačene pokazuju, spriječila. Druga stvar koju možete primijetiti, a za koju ne postoji niti jedan argument, je da smo mi u odnosu na prethodno razdoblje, prethodno izvješće koje je išlo od siječnja do svibnja, a ovo je samo za razdoblje od lipnja do kraja kolovoza, bili naručili 8.855.554 tisuće doza cjepiva. Tada je argumentirano da to odgovara potrebama hrvatskih građana. U ovom manjem razdoblju od nekoliko mjeseci vidimo da je broj narudžbi narastao na nevjerojatno 18.905.838 doza cjepiva. Cjepivo nije džabe. Cjepivo itekako skupo košta. Sve što mi ovdje pronalazimo kao argument je da to sad odgovara potrebama hrvatskih građana. Jer će se vršiti docjepljivanje trećom dozom. Međutim, u istom dokumentu, sad pazite otvorenog proturječja, saznajemo da je pitanje procjepljivanja trećom dozom još otvoreno i čeka se potvrda EMA, jer nije sigurno hoće li se uopće u to ići na razini Europske unije. Dakle, mi smo naručili dodatnih 10 milijuna doza cjepiva, a da uopće ne znamo hoće li se ići u docjepljivanje trećom dozom, plus nikad još uvijek nismo dobili odgovor na to što se uopće događa sa skladištenjem cjepiva, jer sve što smo do sad mogli primijetiti, prvo 310 tisuća, onda 200 tisuća, a to je da Hrvatska šakom i kapom donira više cjepiva. 10 milijuna doza cjepiva više mi smo naručili u nekoliko mjeseci. Sada imamo preko 18 milijuna doza cjepiva na zemlji, u zemlji koja je pitanje ali ima još uvijek 4 milijuna stanovnika i od kojih se 50% niti ne želi cijepiti. Tko vrši i na temelju koje kriterija takve procjene, tko se razbacuje s našim novcem i tko će platiti penale zbog pogrešnih procjena, ostaje otvoreno pitanje. Vjerojatno nitko, vjerojatno hrvatski građani koji su džepova, te velebne donacije otišle. Treće, ključno pitanje, gdje su preboljeni i zašto hrvatska javnost
nije obavještena o dramatičnom porastu udjela oboljelih, odnosno preminulih u odnosu na razdoblje od siječnja do srpnja. Dakle, u hrvatskoj javnosti uopće nije komuniciran jedan izrazito važan podatak. A to je da, ako vi gledate razdoblje od siječnja do svibnja, u njemu imate hvale vrijednu činjenicu da umrlih nema, niti prema HZZO bazi, niti u prijavama COVID smrti umrlih koji su bili cijepljeni. Sada, kada gledate razdoblje od lipnja do kraja kolovoza, imate situaciju da je svaka peta cijepljena osoba hospitalizirana, a gotovo svaka četvrta cijepljena osoba je preminula. Jesu li naši građani svjesni da ih cjepivo ne štiti u potpunosti? Jesu li svjesni da gotovo svaka četvrta osoba koja je cijepljena je preminula od COVID-a? I kako je moguć toliki dramatični porast u svega nekoliko mjeseci od nula do svake četvrte osobe? Znači li to da je cjepivo brzo oslabilo? Zašto ne istražujemo te podatke i zašto ne pripremamo naše građane da nisu dovoljno sigurni, bez obzira na to jesu li se cijepili ili nisu, nego ih uvjeravamo da korištenjem COVID potvrda, ako su cijepljeni, mogu slobodno raditi sve što hoće, što više, da su i u sustavu zdravstva potpuno sigurni i oni i njihovi pacijenti, jer se ne trebaju niti testirati da bi mogli obavljati svoj posao. Ono što mi tražimo, a što ne pokazuje niti jedna službena analiza, je udio preboljelih u ponovnom oboljevanju od COVID-a, u hospitaliziranju i u smrtnosti. Dakle, još uvijek nemamo niti jedan podatak u Hrvatskoj o tome jesu li preboljeli u ikojoj mjeri ponovno zaraženi i jesu li preminuli. Kako onda možemo razgovarati o tome kakve kriterije oni moraju zadovoljavati za COVID propusnice i kako se uopće društvo odnosi prema njima. Podsjetit ću, prema službenim podacima u Hrvatskoj imamo barem 400.000 oni koji su preboljeli. Oni se niti u jednoj statistici ne spominju kao da ne postoje. Vidjeli smo što nam se dogodilo u prethodnom razdoblju zbog činjenice da javna nabava u svemu što se tiče COVID krize suspendirana. Javna nabava za sve što se tiče COVID krize je i dalje suspendirana. Potrebno je vratiti javnu nabavu, da ne bismo više imali situacije poput koronavirus HR-a, da niko ne zna zašto je netko dobio priliku da radi određene internetske platforme za našu vladu i da i da danas nemamo odgovore na pitanje zašto uopće i po kojim kriterijima tko nabavlja medicinsku opremu. U tom smislu mi tražimo hitno sljedeće. Izvješće o zdravstvenom stanju nacije, koje su sve pristojne zemlje već odavno podnijele, i plan zdravstvenog oporavka nacije. Preko 30% građana manje odlazi na preventivne preglede nego što je odlazilo prije korone, a ni inače nismo bili u vrhu preventivnih pregleda, niti smo na njima dovoljno radili. Vraćanje javne nabave kako bi se spriječila korupcija u zdravstvu, koja je prema svim međunarodnim dokumentima pogodovana upravo COVID krizom. Ujednačavanje COVID mjera i promišljanje o potrebi COVID propusnica. S obzirom na frapantne podatke koje sam iznijela, opravdano je pitanje trebamo li testirati sve ili nećemo testirati nikoga. I uključivanje preboljelih u statističke analize koje se tiču ponovnog oboljevanja, hospitaliziranja i umiranja od COVID-a.